Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u mrežu politike. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Nataša Tramišak, gošća je ovaj tjedan vaše i naše emisije. Dobro večer, ministrice, i dobrodošli. Dobro večer i vama i vašim gledateljima. Evo, idemo na početku sa aferom Softver, koja je dalje top tema u hrvatskoj javnosti. Je li istraga nadležnih tijela u vašem ministarstvu završena ili ona još traje? Prema svim informacijama koje mi imamo, da je određena dokumentacija koja je izuzeta početkom rujna i početkom listopada, sva sada u nadležnim tijelima, dakle u Uredu Europskog javnog tužitelja, i da oni dalje po time postupaju. Znači, nakon toga i nakon onih uhišenja koja su se dogodila, informacije mi više nikakve nemamo, niti smo bili obvezni dostavljati bilo kakve dodatne dokumentacije po pitanju toga predmeta. S jedne strane govorimo o izvidima USKOK-a, DORH-a, s druge strane o europskog tužitelja. Dakle, kako je to izgledalo praktički zadnjih mjeseci u ministarstvu? Ministarstvo neometano radi svoj posao. Ono što je vrlo bitno, da završavamo proces programiranja novog programskog razdoblja 2021-2027. Završavamo i određene druge programe po pitanju brdsko-planinskih područja, nacionalni plan razvoja otoka, program za potpomognuta područja. Dakle, sve ono što ministarstvo zapravo ima u svojoj nadležnosti. Jasno. Bez obzira na ove okolnosti. No, kada me pitate što se događalo u posljednjih, možemo sad reći, tri mjeseca, a to je vjerojatno i u određenoj mjeri bilo sredstvo za one djelatnike kod kojih su dolazili po određenu dokumentaciju. Ja vjerujem da je to sada na neki način stabilizirano, da dalje toga stresa više neće biti i da će svi moji djelatnici, naravno, moći dalje raditi svoj posao onako stručno, savjesno i profesionalno kao što su ga radili do sada. Bivšu ministricu Žalac sumnjiči se, dakle, da je preplaćeni novac, dakle, posao nabave softvera, plaćen uglavnom sredstvima Europskog fonda, namjestila svome prijatelju. Sporan softver s PDV-om je koštao preko 16 milijuna kuna. Koristi li se on uopće kod vas u ministarstvu? Kada govorimo o softveru za sustav informacijskog i strateškog planiranja razvoja Republike Hrvatske, onaj dio koji se odnosi na prikupljanje različitih projektnih ideja, projektnih planova i konkretnih projekata od strane lokalne i regionalne razine se koristi. Oni su unosili svo ovo vrijeme određene podatke u taj sam sustav. Međutim, ono što je bitno za istaknuti, da je sustav također tražio određene nadogradnje, jer je ugovor o održavanju tog sustava istekao u 2019. godini. Dakle, mi više nismo imali nikakvih ugovornih obveza u 2020. i 2021. godini, da bi dalje radili na nekakvim drugim konkretnim stvarima u samom aplikaciji ili sustavu, bila je potrebna nadogradnja. Tu nadogradnju nismo odradili ove godine iz jednostavnog razloga što nakon završetka izrade nacionalne razvojne strategije, njezinog usvajanja početkom veljače u Saboru, mi smo sami u okviru djelatnika ministarstva izradili određenu dio aplikacije, odnosno određen program koji nama može pratiti pokazatelje. Tako da nismo imali potrebe više za nadogradnjom one prethodne aplikacije. Dakle, što je to značilo? Da ste praktički taj cijeli posao mogli odraditi sami unutar ministarstva, od samog početka? Gledajte, ja specifikacije same aplikacije i taj informatički dio ne poznajem, ne razumijem se koliko je tu bilo zaista posla ili kolika je vrijednost te aplikacije. To je nešto što je, u biti, treba reći, tržište. I to je nešto što će utvrditi, ja pretpostavljam, i istražitelji koji se time bave i kojima je to struka i posao. Ali ono što vam mogu reći, da ovaj manji dio, znači praćanje pokazatelja iz strateških akata, taj dio smo mogli odraditi sami, i to je razlog zašto onih milijun kuna, kako što je bilo u planu nabave Ministarstva regionalnog razvoja, nije raspisana nabava ove godine. Neće ni biti, jer nije potrebno da taj trošak napravimo. Kada govorimo o toj cijeloj aferi, pričamo software, program, zapravo ljudi se pitaju o čemu je riječ. Dakle, što je to konkretno vama pomaglo, odnosno pomaže u ministarstvu? Dakle, u kojim točno poslovima, kada govorimo o tom spornom softveru? Ono što je taj softver trebao biti koristiti, a to je ovo što sam navela. Znači, prikupljanje projektnih ideja, konkretnih projekata sa lokalne, regionalne razine i razine određenih resora, dakle i ministarstava, kako bi se pratio proces strateškog planiranja. Mi znamo da za korištenje fondova Europske unije imamo određene i preduvjete, znači izradu određenih strateških akata, kako na nacionalnoj razini, tako naravno i na županijskoj ili općinskoj gradskoj razini. Taj sustav je upravo trebao biti alat za pomoć i lokalnoj i regionalnoj razini i ministarstvu da prati kako ti akti nastaju, kako su ti akti harmonizirani međusobno, i to je u biti bio
početni smisao te aplikacije. Kažem vam, ta aplikacija u određenom dijelu, kako je ona izrađena u 2017. 18. godini, je u funkciji. Ugovor je završen 2019. godine. Nakon toga mi više nismo išli u nikakve postupke nabave niti dalje na dogradnje te aplikacije. A pretpostavljam da to određena služba koristi tu aplikaciju, da. ne cijelo ministarstvo. Za strateško planiranje i upravljanje razvoja. Tako je. Je li točno da ste prilikom preuzimanja ministarstva od ministra Pavića već tada zatekli određene izvide USKOK-a i DORH-a? Ono što mogu reći, već sam komunicirala, da je i sam ministar Pavić mene prilikom primopredaje dužnosti krajem srpnja prošle godine informirao da su određeni izvidi u tijeku po pitanju tog predmeta i da je on također određenu dokumentaciju već poslao na njihov zahtjev, to jest DORH-a i USKOK-a. Prije nekoliko mjeseci također smo dobili zahtjev za izuzimanjem određene dokumentacije, dodatne dokumentacije iz ministarstva. Ta dokumentacija je poslana. Što se dalje s tim događalo, to mi ne znamo. Znači vi povratnih informacija u tom smislu nemate? Ne, mislim da to nije inače niti takav tijek, niti praksa, da se oni u biti nekakvim očitovanjima obraćaju ministarstvu nakon što su oni uzeli dokumentaciju. Pretpostavka je da su oni tu dokumentaciju proučavali, tražili određene sumnje, okolnosti. To je pretpostavka, jel, da je tako trebalo ići. Koliko je problem po vašem mišljenju za naše društvo da je tu akciju iniciralo europsko tužiteljstvo, a zapravo ne naše tijelo DORH? Pa ono što možda evo i nije bilo poznato do sada, to je da je Republika Hrvatska među 22 članice Europske unije, koja je prošle godine zapravo i potpisala taj sporazum, da prihvaća ured Europskog javnog tužitelja koji bi se trebao baviti pitanjima bilo kakvih sporova sumnji na potencijalnu prijevaru kada govorimo o korištenju sredstava iz fonda Europske unije. Dakle, osim u Republici Hrvatskoj, Ured Europskog javnog tužitelja djeluje još 21 drugu državu članicu Europske unije. Dakle, ovo nisu situacije koje se događaju samo u Republici Hrvatskoj. Nažalost, situacije i bilo kakve sumnje na prijevaru događaju se u drugim državama članicama. Iz tog razloga je Europska unija i pokrenila u biti ovakav pravni mehanizam kako bi mogli rasvijetliti sve te okolnosti. Dodatno i prije nego je počeo sa radom u lipnju ove godine Ured Europskog javnog tužitelja u Republici Hrvatskoj, prije toga je postojala mogućnost prijava sumnje na prijevaru OLAF-u. Mi znamo da su naša tijela u sustavu upravljanja i kontrole, znači svi oni koji kontroliraju provedbu svakog europskog projekta u Republici Hrvatskoj, a mi ih imamo na desetke tisuća projekata u razdoblju od ovih 7-8 godina, da su oni prilikom provjere dokumentacije i ukazivali na određene sumnje na prijevaru ukoliko je ta dokumentacija koju su oni vidjeli to njima pokazala. Znači imamo određene odluke o nepravilnostima koje se događaju ukoliko je u procesu, posebno ističem javne nabave, došlo do nekakve pogreške. Međutim, ukoliko se u toj pogrešci ili u toj dokumentaciji moglo iščitati da je došlo do nekakvih potencijalnog namještanja natječaja ili nekakvih većih pogrešaka, onda su tijela reagirala i poslala su prema samom OLAF-u. Oko 450 prijava je u razdoblju do lipnja 2021. godine, znači kompletno kako koristimo ove fondove Europske unije, poslano prema OLAF-u. Mi imamo informaciju da ih je 250 već do sada zatvoreno slučajeva. To znači da se bez obzira i na možda nekakvu indiciju ili sumnju ne pokaže uvijek da je zaista došlo do prijevare. Ali tu postoje evo, ta tijela koja to istražuje. Koliko je zapravo ta cijela afera naštetila vašem ministarstvu? Sami kažete, znači imate toliko posla, dakle regionalni razvoj, fondovi Europske unije, a s druge strane evo dolazi i dakle DORH, dolazi USKOK, dolazi europsko tijelo koje traži dokumente, papire. Koliko vas to zapravo s jedne strane dekoncentrira u vašem svakodnevnom poslu, a s druge strane, dakle, koliko je to uistinu naštetilo ugledu ministarstva? Ono što mogu reći da Ministarstvo regionalnog razvoja radi i Fondovi Europske unije radi svoj posao svakodnevno onako kako bi trebalo, dobra dinamika i izvršenja ugovora o sufinanciranju iz Fondova Europske unije, kontrola projekata, ugovaranje. Mi smo u proteklih više od godinu dana za 25% podigli ugovaranje europskih fondova, dakle kompletna perspektiva je sada ugovorena. Ova 2014-2020. Rok za realizaciju projekata je do kraja 2023. U samo tih godinu i nešto dana smo više od 20% isplatili sredstava krajnjim korisnicima. Sada smo se popeli na više od 62% izvršenih
znači sredstava, odnosno 6,7 milijardi eura od 10,7 koliko je bilo dostupno. I ono što smo uspjeli ovjeriti prema Europskoj komisiji, dakle sve ove projekte koji su već provedeni, plaćeni i krajnjim korisnicima i njihovim izvođačima i isporučiteljima usluga je negdje preko 52%, dakle nešto više od 40 milijardi kuna. To su sve zapravo brojke koje govore da ministarstvo radi svoj posao stručno i profesionalno. Ja vjerujem da nije bilo ugodno ovih proteklih 3 mjeseca niti jednom od djelatnika kod kojih su u ured morali doći istražitelji i kod kojih se nalazila. Da. Međutim, povratne informacije nisu nešto da su oni tu bili previše opterećeni s tim, nego su ljudi jednostavno se bavili svojim poslom. Jeste li razgovarali s kolegama koji su baš pripremali i dakle cijelu tu priču, dakle vezano za nabavu? Što oni kažu zapravo? Čime se uopće pravdala sama cijena održavanja tog programa, dakle, koja je od 2016. do 2019. godine narasla s 4,6 na čak 32 milijuna kuna. Ali ovo nije spur. Spur je imao svoju cijenu 16 milijuna kuna. Ovdje govorite o drugoj aplikaciji. Tako je. Pričamo sad o aplikaciji, znači unapređenje kompjuterskog programa, je li tako? Ovo što ste spomenuli, to je aplikacija koja ima naziv skraćeni e-fondovi, da. Odnosno aplikacija preko kojem se zapravo prijavljuju, provode, kontroliraju fondovi Europske unije, odnosno konkretno operativni program konkurentnosti i kohezija. I to, e-fondovi? Da, e-fondovi. I to od 2016. godine kada je ta aplikacija ustrojena, uspostavljena. Aplikacija nije samo izrađena i ona je imala tu cijenu 4,6 milijuna, već tu aplikaciju je potrebno dalje i nadograđivati i održavati. Te su nakon isteka 2-godišnjih ugovora raspisivani novi postupci nabave. A što se tu događalo, iz kojeg razloga su, odnosno strane ponuditelja, ta cijena narasla, to je nešto što bi sad trebalo ponovno detaljno pregledati. Ugovor sam ja naravno također zatekla u tijeku, odnosno pred istekom. Ugovor je taj posljednji završen u srpnju ove godine. Je li točno da ste se bojali na neki način produžiti taj ugovor? Kada sam, bojala, kada sam zatekla tako velike iznose nabave i ovaj slijed da je sama cijena održavanja te aplikacije rasla kroz godine, naravno da se uvijek trebate zapitati zašto je do toga došlo. Prvo provjeriti sve okolnosti. Jeste se došli do zaključka? Ovako, ono što je meni iz službe koja prati rad te aplikacije, znači također postoji određena služba u ministarstvu, rečeno da su tu, tu cijenu pravdaju stručnjak Dani, odnosno broj stručnjaka iz te tvrtke koja je radila ovu aplikaciju i broj njihovih utrošenih sati koliko je bilo potrebno za nadogradnju i održavanje aplikacije. Ta služba prati njihov rad i nadzire njihov rad. Da je to razlog zašto je došlo do povećanja cijena. Bez obzira na to, kako se radi o zaista ozbiljnim iznosima financijskih sredstava, smatrala sam da je potrebno ispitati i samo tržište, napraviti prethodnu analizu tržišta, jer naravno o tome se i radi u javnim nabavama. Vi raspisujete određen posao javne nabave kao javno tijelo za nešto što je vama treba. Bez obzira bila to nekakva usluga, evo roba ili nekakvi radovi, gdje očekujete da se tržište nadmeće, odnosno konkurira sa cijenom. Što je pokazalo na kraju tržište? Vi ste taj cijeli posao dodijelili financijskoj agenciji. Da, nakon što smo napravili analizu tržišta, nakon što smo dobili ponudu od tvrtke koja je prethodno izradila ovu aplikaciju i potpisivala sve ove ugovore, na njihov procijenjen iznos na 26 milijuna kuna bez PDV-a. Dakle, to bi značilo da cijena se nije stabilizirala. To je bilo nešto što mi nismo imali u planu, raspisati tako veliki iznos. A nakon toga, što je meni pokazalo njihova ponuda da oni žele i dalje, znači, raditi na toj aplikaciji, ja sam zatražila izradu novih tehničkih specifikacija, a kako bi bila sigurna da kada otvorimo taj postupak javne nabave, da ćemo dobiti više od jedne ponude. Prethodna dva ugovora koja su potpisana, bila su potpisana samo sa jednim ponuditeljem, odnosno imala su samo jednu ponudu. A kako bi bili sigurni da možemo dobiti konkurentnost cijena, uvijek je bitno imati 2, 3, 5 ili više ponuda. Koliko god možete za nekakav predmet nabave u državu. To ja ne znam kako se to uopće pravdala ta situacija, znači da je došla jedna samo ponuda. Da, tako da mislim, da. Nije to neuobičajeno kad imate puno različitih nabava u tijeku. Što više javni sektor radi, što više provodimo europskih projekata, kad raspisujete postupke nabave, ne događa se uvijek da dobijete veći broj ponuda. Ako je znači tržište u biti toliko već zasićeno i ima dosta poslova. Međutim, kada govorimo konkretno o ovakvim aplikacijama, mi znamo da je u Hrvatskoj dosta jak ICT sektor, da imamo ozbiljne tvrtke, da imamo tvrtke koje zaista taj posao
različitih izrada aplikacija mogu raditi. I imamo primjere tvrtki. Osim toga imamo i niz i manjih, ne samo velikih ovih poznatih zvučnih imena, nego imamo niz manjih tvrtki koje se bave tim poslom. Dakle, ICT sektor u Hrvatskoj, možemo reći, i sami znamo već po svemu što nam govore i brojke i pokazatelji, da je dosta razvijen. I da sigurno ima više od jedne tvrtke koja može raditi ovakvu aplikaciju. Međutim, kada smo izradili tehničke specifikacije, ja sam upoznata da imamo problem u samom sustavu. Također, to nije nešto što sam kasnije i saznala što nije neobičajeno. Međutim, to kada se radi o poslovima koje naručuje država, ne smije biti dopušteno. Znači da onaj dobavljač koji isporučuje određeno informatičko rješenje ili nekakvu aplikaciju ili softver, da taj aplikacija i softver radi u svom okruženju i zaključa ga. Na način da više nitko drugi njemu, ne može njemu konkurirati i ulaziti u taj posao. Kada se to događa na tržištu, između samih poduzetnika, to je nešto što je u domeni njihovog posla. Međutim, kada javni sektor naručuje takvu vrstu, znači isporuke određene usluge ili robe, to je nedopustivo. Pa i otvara se pitanje, naravno, je li to namijenjeno upravo određenom pojedincu ovoga i da. Zašto se otvara puno drugih pitanja. Onda dolazi USKOK, DORH i ostalo tijela. Tako je. I ono što je tu važno za poručiti, da to onda onemogućava javne nabave kasnije. Jer vi, naravno, kad javno tijelo naručuje nekakav sustav, naručuje ga da ga koristi trajno. Mi govorimo o digitalizaciji javne uprave, govorimo o kompletnoj digitalizaciji države. Znači, mi ćemo i dalje trebati različita informatička rješenja. Kako ministarstvo, tako i naši gradovi, općine, određene institucije. Smisao je da rasterećujemo papirnato i naše građane, znači i poduzetnike, pa i sami drugi komunikaciju između javnog sektora. Znači, nije sporno da nam određena informatička rješenja trebaju. Da tu sigurno ima prostora za privatni sektor koji će se javljati na takve nabave. Međutim, kada ste jednom odradili takav posao nabave, to ne znači da jedan te isti ponuditelj može i svaki novi ugovor i naravno onda uvjetovati i svoju cijenu, on jedini bi taj koji će isporučivati dalje uslugu. I to je ono osnovno što moramo raščistiti. To je razlog zašto mi u konačnici nismo mogli doći do raspisa postupka javne nabave. I u stjecaju okolnosti da smo dodatno uz ovaj operativni program konkurentnosti i kohezija koji se nalazi u ovom programu, dobili zadatak da Nacionalni plan oporavka i otpornosti, koji je potpuno novi instrument Europske komisije, da također pratimo kroz ovu istu aplikaciju. Znači da dodamo novi modul toj aplikaciji i da se sada Nacionalni plan oporavka i otpornosti tu također provodi. A to je ovih 6,3 milijarde eura koje je Republika Hrvatska dobila na raspolaganje do 2026. godine. To je tada naravno meni bilo nemoguće iz razloga što je ovaj ugovor isticao, što nije bilo jednostavno niti prostora, niti vremena više, a niti smo imali takav ugovor da možemo dodatni posao sada zadavati. Meni je drago, ministrice, da smo mi imali vremena sad u emisiji doista ove stvari razjasniti, jer dosta je upitnika bilo u javnosti, dakle, i hvala vam da smo na neki način apsolvirali ovu temu. Idemo dalje, dakle, nešto što je jako važno u vašem sektoru. Dakle, kako trenutačno stojimo s povlačenjem europskog novca? Gdje najviše priča zapinje i koliko zapravo pandemije utječe na cijeli taj proces? Kada govorimo o povlačenju sredstava iz fondova Europske unije, kako se bližimo kraju ove perspektive 2014-2020, mi vidimo značajno povećanje u iskorištenosti samih sredstava. Evo, na samom sam početku spomenula da smo u posljednjih godinu dana 25% napravili porast u ugovaranju projekata krajnjim korisnicima, 20%. O čemu to ovisi? Dakle, to ovisi o sposobnim, ne znam, ljudima koji se bave s tom pričom, s infrastrukturom koju imate zapravo ili o dostupnim fondovima? Kada govorimo o korištenju sredstava iz fondova, to ovisi zapravo o svima nama. Znači, ovisi kako i o ministarstvima, Ministarstvo regionalnog razvoja fondova Europske unije koje je upravljačko tijelo za sam program, ovisi i o drugim ministarstvima koja su upravljačka tijela za pojedine fondove, Ministarstvo rada i mirovinskog sustava za Europski socijalni fond, Ministarstvo poljoprivrede za kompletno program ruralnog razvoja i zajedničku poljoprivrednu politiku, ali ovisi i o svim onim institucijama koji su potpisale ugovore o dodjeli bespovratnih sredstava. Znači, ovisi i o samim gradovima, o samim općinama, o samim poduzetnicima, obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvenicima, udrugama, dakle civilnom sektoru, svi oni koji su mreža korištenja fondova u Republici Hrvatskoj. Kako, na koji način će oni provoditi svoje projekte kad dobiju ugovore, koliko brzo će ispunjavati obveze, realizirati aktivnosti i onda dolazimo do povlačenja iz europskog proračuna. Znači, kompletan sustav države je taj koji je vrlo važan i bitan. I naravno, veliki naglasak sigurno na gospodarstvu.
što god provodite, vi nabavljate određenu uslugu, robu i robe ili nabavljate određeni rad. Mm-hmm. Tako da je važno koliko mi zapravo imamo jako gospodarstvo koje se može javljati mm-hmm. za isporuku upravo svega ovoga. Koliko dakle, upravo to gospodarstvo može jačati zahvaljujući upravo dostupnim sredstvima iz europskih fondova i doista ovoga, koristimo li mi maksimalno koliko možemo, kakvi smo zapravo po tom pitanju? Kada govorite konkretno o samom gospodarstvu, ova brojka od 50 milijardi kuna plusa za državni proračun je zapravo 50 milijardi kuna koji su provedeni, koji su već plaćeni. Recimo dakle, da Hrvatska u tom iznosu dakle, je u plusu u odnosu na uplatu u europski tako proračun. Je, tako je. U odnosu na ono što smo mi kao država članica uh-huh. obvezni uplaćivati svoju članarinu, ovo je razlika. Logički bi ovako rekli, kao, pa bome nam se isplati to članstvo u Europskoj uniji. Tako je, to je pokazatelj ovoga što govorimo. Na raspolaganju dodatnih je u proteklih 7 godina bilo 10,7 uh-huh. milijardi eura, odnosno oko 81 milijarda kuna uh-huh. za povlačenje iz proračuna Europske unije u državni proračun. Međutim, prije nego ta sredstva dođu u državni proračun, ona prolaze sav ovaj put provedbe različitih projekata, izgradnje škola, vrtića, ulaganja u poduzetničke zone, u inkubatore, u poslovne centre, u materijalnu, nematerijalnu imovinu poduzetnika, u razvoj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, kupovinu različite mehanizacije, u različite edukacije, u jačanje i inkluzije, u jačanje socijalnih usluga u zajednici. Dakle, sve su to europski projekti, nakon što su oni provedeni, nakon što smo mi u državi sve ovo uspostavili, tada dolazi do ovih uplata iz europskog proračuna. Evo, gledatelji nas gledaju sada i pitaju se možda, mogu li ja kako možda doći do europskog novca, ne znam, unaprijediti svoje poljoprivredno gospodarstvo, ne znam, dakle, svoj posao, pričali smo o softverima, neki dođu do određenog ovoga novca da možda unaprijedim softver, neki program. Dakle, ajmo tako reći, dakle, kome su ti novci na raspolaganju? Ili su to samo državnim tijelima ili u principu doista pojedinci mogu povući novac i na neki način ovoga, osigurati kvalitetni život? Da. Već velik dio poduzetnika koji koristio uh-huh. sredstva, koji je realizirao svoje projekte, zasigurno ovo i zna. Znači, natječaji za poduzetnike su odvojeni od natječaja za javni sektor, to jest javni pozivi, oni se mogu javljati za unapređenje svog mm-hmm. poslovanja, mogu se javljati mali i srednji poduzetnici za one de minimis potpore, dakle potpore male vrijednosti, ali također ono što je vrlo važno i bitno da čak i veliki gospodarstvenici koji također imamo značajno u Republici Hrvatskoj gdje su, možemo reći, nositelji određenih brendova u određenim proizvodima, se mogu javljati za razvoj, istraživanje i inovacije. Znači, od njih se očekuje samo onaj korak dalje. To je ono što nas čeka tek u budućnosti u korištenju novih fondova. Kada govorimo o kohezijskoj politici, govorimo o ukupno 9 milijardi eura. Od tih 9 milijardi eura tu ima svoja pravila i procedure kako ćemo njih koristiti. Međutim, značajna sredstva i tu smo negdje oko 5 milijardi eura ukupno. Znači, kako kohezijske politike, tako i zajedničke poljoprivredne politike, izračunali da bi mogla koristiti za konkretno poduzetnike, samo za njihove projekte. I oni neće biti isporučitelji roba, radova i usluga, što je izuzetno bitno, jer to je njihov zapravo posao, da oni što više mogu raditi onaj svoju osnovnu aktivnost. Na drugoj strani, ovo su im dodatna sredstva, ukoliko im potrebna nadogradnja njihovih kapaciteta, mogu se javljati na javne pozive. Dominantno je ono što je važna poruka je da je kompletno nova perspektiva okrenuta prema zelenom i digitalnom i smanjenju utjecaja na klimatske promjene. Znači, svaki projekt koji budemo provodili, kako javni sektor, tako i privatnici, moraju razmišljati upravo u ovom smjeru. Mm-hmm. Znači, da sve što god gradimo, nove objekte moraju biti energetski neutralni, učinkoviti, koristiti obnovljive izvore energije i ono što je najvažnije, koristiti što više materijale koji neće onečišćivati okoliš. Upravo iz tog razloga se događa i prilika za ove nove industrije, a tu značajnu mjeru će, odnosno u značajnoj mjeri će sredstva moći koristiti i ICT sektor i ova priča oko kompletno digitalizacije i privatnog sektora i javnog sektora će se sigurno nastaviti. Evo, ministrice, upravo smo završili sa prvim dijelom emisije. Ovoga, poštovani gledatelji, ostanite s nama. Vraćamo se s korisnim informacijama za koju minutu. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, Nataša Tramišak, ministrica regionalnog razvoja i fondova EU, gošća je vaše i naše emisije u mreži politike.
Evo ministrice, dakle kada govorimo o ovim većim projektima, jedna od najvećih ulaganja su u prometnu infrastrukturu. Tu je i obnova zastarjele Osječke zračne luke. Sada je ministar resorni, vaš kolega Oleg Butković, najavio kako će upravo u suradnji s vašim ministarstvom realizirati projekt vrijedan čak 400 milijuna kuna. O čemu je riječ? Kada govorimo o zračnoj luci Osijek, ona je jedan od strateških projekata ne samo Osječko-baranjske županije gdje se ona nalazi i grada Osijeka, već i svih slavonskih županija. Iz vrlo jednostavnog razloga. Od Zagreba pa skroz do krajnjeg istoka Hrvatske vi nemate jednostavno zračnu luku, nemate adekvatan oblik ovakve vrste prijevoza. Mi znamo da je i sam avionski prijevoz, ali i onaj kargo koji je ta zračna luka imala, može biti vrlo značajan i za daljnji razvoj gospodarstva. Zračna luka Osijek je, možemo reći, pa posljednjih i 30 i više godina zapravo u dosta lošem stanju. Vi to najbolje znate kao Osječan. Nije se u nju ulagalo. To je razlog što nema puno ni letova sa zračne luke Osijek trenutno. Međutim, vidimo da tu i nova uprava radi značajne napore da bi se to popravilo u suradnju i sa gradom i sa županijom. Tako da će se nešto tu i događa po tom pitanju. Međutim, vrlo je važna suradnja sa Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture koje je nadležno za zračnu luku Osijek. Gdje je prvi korak, bih ja rekla da je obnova putničkog terminala postojećeg i da će se ta obnova dogoditi iz sredstava državnog proračuna. Tu već imamo određene razgovore sa resornim ministarstvom, znači taj projekt je spreman, već ta obnova putničkog terminala i značajnije poboljšala kvalitetu usluge same. To je jedan od većih projekata nakon Pelješkog mosta prometnih u Hrvatskoj. Pa ne bih tako rekla da su željeznice te koje su možda u financijskom iznosu još i veće. Međutim, nije samo financijski iznos koji određuje važnost nekog projekta. Ovaj projekt je strateški važan za cijeli istok Hrvatske. Tu je njegova važnost, ne samo po iznosu sredstava. Jer kada govorimo o procijenjenoj vrijednosti za daljnju obnovu, rekonstrukciju te zračne luke, ona nije među top 10 možda najvećih projekata u Hrvatskoj. Ali je važno za regionalni razvoj. Važno je za regionalni razvoj, tako je. Željeznička infrastruktura je također vrlo bitna i ona je isto jedan od prioriteta, jedan od strateških projekata koje smo uvrstili i u ove nove operativne programe Republike Hrvatske. Mi također znamo da kohezijski fond Europske unije je u biti i namijenjen upravo razvoju značajnijim prometne infrastrukture i povezivanja na one europske pravce, paneuropski koridor, TNT mrežu. I upravo se tu pronalazi mogućnost toga što sam spomenula određenih željezničkih pravaca koje također trebamo rekonstruirati. Iz tog razloga već je bilo prilike da se najavi da očekujemo desetljeće željeznice. To je jedan oblik prijevoza koji se smatra ekološkim prijevozom, koji najmanje onečišćuje okoliš, a mi već sad znamo da postoje brzi vlakovi koji vas zaista mogu brzo i kvalitetno i udobno dovesti na odredište. Kada bi Hrvatska rekonstruirala svoju željezničku mrežu, ja vjerujem da bismo svi značajnije koristili takvu vrstu i takav oblik prometa. Kad govorimo upravo o europskom novcu, sami ste kazali, znači željeznica, doista se tu može puno sredstava iskoristiti. Recimo kad govorimo o Zagrebu, metro, može li se evo povući za gradnju jednog tako ogromnog projekta ako bi se ka tome išlo iz europskog europskih fondova? Kada govorimo o gradu Zagrebu, vrlo je važno za spomenuti da grad Zagreb ima svoj ITU mehanizam, znači mehanizam integriranih teritorijalnih ulaganja na području grada Zagreba i šire područja, urbane aglomeracije, da oni imaju mogućnost kandidirati svoje strateške projekte. Pa čak možda i u ovakvom smislu, znamo da... A udio financiranja? Udio financiranja kod takvih projekata koji su dominantno javni su najčešće 85%. Da, to su, što su značajni iznosi. Evo, također, dakle, urbane sredine, a i manje sredine, roditelji muku muče sa vrtićkim kapacitetima. Dakle, doista treba vrtića više i više. Tu je postoji jedan program europski gdje ste 107 milijuna kuna uložili, dakle, u izgradnju, u rekonstrukciju vrtića. O čemu riječ? Kada govorite o ovih 107 milijuna kuna, to je fond za sufinanciranje provedbe europskih projekata. Dakle, ovo je bila pomoć Ministarstva regionalnog razvoja i državnog proračuna za sve one općine i gradove koji su provodili europski projekt izgradnje ili nadogradnje rekonstrukcije dječjeg vrtića. Što je poanta? Poanta je to kad ste rekli da imamo visoke stope sufinanciranja. Međutim, vlastiti doprinos od 15% čak zna biti veliki problem samoj općini ili gradu. Nekad su i ti postoci i veći. Mi znamo da je oko 200 vrtića iz programa ruralnog razvoja financirano diljem Republike Hrvatske. Međutim, ograničenje je bilo 7,5 milijuna kuna po objektu ili zgradi. Ukoliko je mjesto imalo nekakav
veći objekt koji je trebalo izgraditi, više djece koje je trebalo upisati u vrtić. Ti projekti su dosezali iznose i preko 10, pa čak i 15. Koliko to država može uskočiti lokalnoj jedinici? Da, upravo evo, ovdje država je uskočila. Aha, kroz taj iznos. Kroz taj iznos da im pomognemo sufinancirati ovaj dio razlike koje bi oni morali iz svojih proračuna dati. Znači, dakle, vašeg ministarstva, kao što smo konstatirali, je ravnomjerni razvoj Republike Hrvatske. Koliko zapravo u tome uspijevate? Vidimo doista da evo, ovoga postoje još uvijek nerazvijena područja, najviše još uvijek Slavonija, Lika, bez infrastrukture posla, ljudi iseljavaju trbuhom za kruhom. Postavlja se pitanje, dakle, jesmo li dovoljno do sada učinili za Slavoniju, Liku? Kakvi su zapravo planovi? Kada govorimo o ravnomjernom regionalnom razvoju, često to i naglašavam da smo možda posljednjih godina, fokusirajući se na korištenje fondova, zanemarili taj pristup regionalni, teritorijalni pristup. Mi to sada ispravljamo i u razdoblju 2021-2027, ovom kada ćemo koristiti ovu novu omotnicu, europsku, imamo nove programe koji su isključivo teritorijalni programi, namijenjeni su razvoju određenih dijelova Republike Hrvatske, potpomognutih područja, brdsko-planinskih područja, posebno otoka, ali naravno jačanje i županija, jačanje njihovih sjedišta i tu gradovi. Znači svaki grad koje sjedište županije će sada imati svoja sredstva za svoj razvoj, za svoje strateške projekte i dodatno ono što upravo završavamo, to su planovi industrijske tranzicije regija, gdje je Hrvatska po statističkoj klasifikaciji podijeljena na 4 regije. Kada maknemo grad Zagreb, ostaje nam 3 regije, Panonska Hrvatska, Sjeverna Hrvatska i Jadranska Hrvatska. Ključe ste baš u Zadru bili. Tako je. Mi smo, što ste dogovorili? Mi smo tim pristupom izradili poseban plan za ulaganje u jačanje u strateške grane i strateške lance gospodarstva upravo na pojedina područja tih regija. Što znači da Panonska Hrvatska sada ima svoju omotnicu od gotovo 1,1 milijarda kuna. Znači tu su 5 slavonskih županija, Bjelovarsko-Bilogorska, Sisačko-Moslavačka i Karlovačka županija, koji će koristiti ova sredstva, odnosno njihovi gospodarstvenici. Pozivi će se raspisivati već, očekujemo, u sredini sljedeće godine. Direktan novac za poduzetnike i za gospodarstvenike. Sjeverna Hrvatska također svoju omotnicu za strateške lance vrijednosti i za strateške gospodarske grane koje mogu značajno podići dalje razvoj te regije u tom smislu. Jadranska Hrvatska konkretno svoje. Jadranska Hrvatska, ono što mi je posebno drago, da je sada prepoznala i u ovim sredstvima priliku da osim turizma koji je dominantno njima najjača grana, da počinju diversificirati gospodarstvo, da počinju razmišljati i o drugim granama gospodarstva, konkretno i o proizvodnji hrane, znači ribarstvo, akvakultura, ali i ove druge djelatnosti u poljoprivredi. Svaki dio Hrvatske ima tu prirodnu blagodat i svoj potencijal. Hrvatska je specifična po svojim prekrasnim otocima. Postoji li opasnost doista da će ti naši otoci izumrijeti zbog starih stanovništva? Nažalost, mladi se još uvijek iseljavaju, napuštaju, idu doslovce tamo gdje je lakše zaraditi za život. Dakle, taj problem iseljavanja otoka nije samo hrvatski, već i na razini Europske unije. Hrvatska je jedna od dvije europske države koja ima zakon o otocima. Koliko zapravo taj zakon olakšava život otočanima, što bi tu trebalo mijenjati? Dakle, kada govorimo o samom zakonu o otocima, dobro ste istaknuli, jedino Finska ima uz Republiku Hrvatsku svoj zakon o otocima. Ja bih rekla da je Hrvatska tu bila dosta proaktivna i agilna i da već više od 20 godina postoji. Zakon koji usmjerava određena ulaganja kako bi život na otocima bio olakšan. Život na otocima ima svoje i prednosti, a naravno onaj koji nedostatak je bolja, kvalitetnija prometna povezanost. Pogotovo kad je u pitanju hitna služba, evo, govori se o helikopterskoj, nadamo se da će se to uskoro realizirati. Tako, ali ne samo helikopterskoj, mi već sad znamo da i Ministarstvo zdravstva putem isto europskih fondova nabavlja i plovila, nabavlja i brodice koje će pomoći u tome, a dodatno je ono što ste spomenuli, helikopterska služba, odnosno civilna zaštita koja bi trebala biti opremljena kvalitetnije novim helikopterima. Do kraja 2023. godine, a već sad planiramo i u novom razdoblju, koji će se koristiti ne samo za otoke, nego evo i za brdsko-planinska područja, ali i za sva ona područja koja su udaljena, dislocirana i kojima je teže doći do adekvatne bolničke skrbi ili do većih bolnica. Znači, mi još uvijek imamo naravno tih područja i trebamo imati modele i načine kako i tom stanovništvu pomoći. Dodatno, kada govorite o samom
Zakon o otocima i kvaliteti života na otočanima. Tu je drugi niz i faktor, ali drugi niz ulaganja koje su se putem ovog zakona događalo. To je naravno i olakšanje pristupa vodoopskrbi. Znamo da tamo gdje nije razvijena vodoopskrbna mreža, da se koriste vodonosi. Ministarstvo regionalnog razvoja sufinancira i subvencionira tu cijenu vode kako bi otočanima bila ona što povoljnija, kako ne bi značajnije plaćali iz razloga što nisu na kopnu pa nemaju odgovarajuću vodoopskrbu. Dodatno ono što bih istakla da je u završetku nacionalni plan razvoja otoka koji će zasigurno još nama dati priliku da kroz različite mjere i pozive ministarstava svih zajedno dalje ulažemo u naše otoke. Međutim, kad ste rekli o broju stanovnika na samim otocima, imamo jednu vrlo pozitivnu vijest iz Splitsko-dalmatinske županije. Nedavno smo bili upravo u samom Splitu na razgovorima sa otočanima gdje je istaknuto da i sami otoci već imaju porast broja stanovnika. To znači da je ovaj zakon o otocima ipak donio i sva ova ulaganja od strane države su donijela rezultate. Sam župan Splitsko-dalmatinski se i pohvalio da na otocima zapravo se događa porast broja stanovnika, što je njemu bilo osobito zadovoljstvo. To znači da se otocima brinulo, da za otoke imamo planove i da se tamo biti događaju pozitivni trendovi. Da, to je doista jamstvo da mogu mladi ljudi ostati i da neće izumriti stanovništvo, što je doista bitno, jer onda tu sprednjačimo gledajući trend Europske unije. U svakom slučaju pozitivni su to pokazatelji. Nedavno je predstavljen višegodišnji financijski okvir do 2027. godine. Nacionalni plan oporavka i otpornosti, rezultati aktivnosti u provedbi projekata i novi izazovi. Koji su to zapravo oni najveći izazovi s kojima se susrećete kod povlačenja novca? Upravo sve ovo što smo govorili do sada. Znači, fiskalni kapaciteti samih korisnika, kapaciteti naravno kadrovski i ono što je najvažnije, kapaciteti našeg gospodarstva. Mogu reći da smo ovih proteklih 7 godina jako puno naučili, da imamo bogato iskustvo svi zajedno kao država i da sad puno boljom, bržom dinamikom možemo povlačiti ta sredstva. Već se znamo što su nam to strateški važni projekti, kako i na koji način se provode postupci, različite nabave, kako se ta sredstva pravdaju. To znanje smo usvojili. Ono što nas tek čeka su ovi značajni iskoraci, kako i na koji način pojačati kapacitete našeg gospodarstva i što više sredstava upravo usmjeriti prema konkretnom gospodarstvenicima. S jedne strane ispada dakle, kao da su zemlje natječu ko će više povući europskog novca. S druge strane, evo jedna zanimljiva izjava od premijera Andreja Plenkovića. On je kazao da nismo ušli u Europsku uniju, da uzmemo što više novca, kao nego su bitne vrijednosti načela na kojima EU projekt počiva. Dakle, koje su to vrijednosti koje su bitne, ajmo to tako reći, kada govorimo o tom povlačenju novca, dakle, na što je potrebno voditi račun? Pretpostavljam da i kada je predsjednik Andrej Plenković to spomenuo, je htio reći da nije važno samo koristiti sredstva, naravno moramo ih koristiti jer su važna poluga, već za što ih konkretno mi koristimo i usmjeravamo, kako razvijamo svoje društvo sa tim europskim sredstvima. Da je to u biti ta najvažnija poruka. Ona najvažnija načela Europske unije je, znamo i dosta što se često spominje u posljednje vrijeme, je vladavina prava, demokratičnost procesa. Znači, ono što je Europska unija tražila od Republike Hrvatske su usvajanje te pravne stečevine, odnosno najpopularniji AKI, i to i prije nego smo postali država članica. Međutim, kako se procesi unutar Europske unije razvijaju, tako se razvijaju svim državama članicama. Mi i dalje svoje zakone usavršavamo, pratimo europske direktive. I ono što vam mogu reći da to što je Hrvatska težila biti dio zajednice europskih naroda, što smo ostvarili u 2013. godini, da i dalje nas predstoji upravo rad na svim ovim vrijednostima na kojima počiva, kojima se temelji Europska unija. Načelo solidarnosti, vrlo je važno za spomenuti i da ga ne zaboravimo. Vidjeli smo ga u situacijama prirodnih katastrofa poput potresa koji je zadesio i sam Zagreb i Banovinu, način reakcije od strane drugih država članica i same Europske unije. Kada smo kod potresa, dakle, bili ste ažurni u pregovorima sa Europskom komisijom, osigurali ste dodatna sredstva za obnovu. O kojem novcu je riječ? A kada govorimo o potresu koji je pogodio grad Zagreb, onih 683,7 milijuna eura koji je isplaćeno već krajem prošle godine i odobreno, tim sredstvima upravlja Ministarstvo prostornog uređenja i graditeljstva u svojim procesima kako i na koji način će se obnavljati dalje Zagreb. Međutim, vrlo blizu su nam i sredstva koja očekujemo za obnovu same Banovine, odnosno Sisačko-moslavačke županije,
koja je stradala u potresu, tu govorimo o iznosu oko 319 milijuna eura. Upravo i ovih dana se i usvajaju planovi kako i na koji način će se ta sredstva koristiti. Ta sredstva još nisu uplaćena Republici Hrvatskoj. Svi ti procesi idu možda i sporije nego što bismo mi htjeli, međutim vrlo je važno ta sredstva također znati namjenski iskoristiti. Ta sredstva namijenjena su hitnoj sanaciji javne infrastrukture. Ona nisu bila namijenjena za obnovu privatnih obiteljskih kuća i tu je možda ta komunikacijski potrebno to razjasniti. Znači, ova sredstva koja je uplatila Europska unija, ona ih je uplatila za javno. Može se obnoviti ne samo javna zgrada, nego već i neka infrastruktura koja je zbog potresa oštećena poput vodovodne mreže. Tako je, vodoopskrbne mreže, poput cesta. Vidimo ove havarije doista s toplovodnom mrežom u Zagrebu, evo baš se to jučer dogodilo. Ima li dovoljno novca europskog za zamjenu, dakle, te cijele priče? Dakle, doista mi vidimo svako malo dolazi do puknuća, zatvaranja prometnice, dakle, cijeli kolaps nastaje u gradu. Pa, ono što bih ja htjela ovdje istaknuti, mislim da je vrlo važno, to je da je tu te prilike neke propustio sam grad Zagreb. I koristiti vlastite sredstva i vlastite resurse, kada se dogodila velika ekspanzija rasta grada Zagreba i po broju stanovnika, da se obnavlja ta temeljna infrastruktura. Znači, vi da biste pružili kvalitetan život stanovnicima, tu temeljnu infrastrukturu morate imati. Veliki grad poput Zagreba je to očito propustio posljednjih možda 20-ak i 30-ak godina i sada je došao do trenutak kada je stanje u biti dosta ozbiljno i kada je velika infrastruktura došla na red. Ono što se treba koristiti i može, naravno, koriste se europska sredstva za dio ove mreže, međutim, europska sredstva neće se moći koristiti, nema ih dovoljno, da bi se koristila u cijelosti za sve što je potrebno. Znači, tu moramo značajnije koristiti i vlastite resurse, resurse iz samog grada, određene možda i međunarodne kreditne institucije, da bi se ta infrastruktura obnovila. Grad Zagreb taj problem ima i ja vjerujem da su na putu rješavanja, jer je to važno za kvalitetu i standard života građana grada Zagreba. Evo, o tome ćemo više razgovarati za tjedan dana kada mi dolazi gradonačelnik Tomislav Tomašić, pa ćemo čuti iz prve ruke, dakle, koji su planovi vezano za obnovu, dakle, prije svega te vodoopskrbne toplovodne mreže, koja je doista veliki problem za ljude. Kad dolaze do puknuća, hladno je, najteže djeci. Nego ću pitati vas, hoće li ulazak Hrvatske u eurozonu donijeti neke promjene vezane uz korištenje fondova Europske unije, što će to zapravo značiti za Hrvatsku? A kada govorimo o ulasku u eurozonu, mislim da smo svi svjesni koliko je to važno za naše poduzetnike i gospodarstvenike. Nema zapravo problema sa konverzijom. Znači, izbjegavamo tečaj, izbjegavamo konverziju, izbjegavamo možda i nekakve druge situacije kojima su se oni susretali u komunikaciji sa izvozom roba, radova i usluga. Ono što se tiče fondova Europske unije, neće se značajnije promijeniti taj pristup, osim što ćemo, naravno, osim ne u kunama, nego ćemo sve izračunavati u eurima. Tako da će i projekti biti u eurima, isplate korisnicima će biti u eurima. Dakle, to je nešto što neće puno značajnije poremetiti sam ciklus fondova. Činjenica je da je javnost podijeljena oko toga hoće li više dobrobiti ili štete taj euro Hrvatskoj donijeti. Dakle, činjenica je da je najveća prednost upravo ukidanje valutnog rizika. No pitanje, dakle, hoće li doći do nove inflacije? Dakle, doista nas je ova inflacija pogodila. Ja bih rekla da pitanje inflacije nije samo pitanje ulaska da ili ne u europodručje. Po nekim pokazateljima da smo već bili u europodručju da bismo manje osjetili ovaj pritisak inflacije. A međutim, na inflaciju utječe drugi niz čimbenika i globalno tržište i sve što se događa. A po tom pitanju, a prvenstveno i pandemija koronavirusa je sigurno jedan od najvažnijih okidača upravo inflaciji koju sada svjedočimo. Ta inflacija nije se dogodila samo u Hrvatskoj, ovo što spominjem, dogodila se globalno, dogodila se u drugim državama članicama Europske unije i taj pritisak zapravo osjetimo svi. Hrvatska je mala otvorena ekonomija, to je zapravo i naša tu prednost, fleksibilnost. Međutim, kako jesmo otvoreni i naravno razmjena roba, radova, usluga je sa cijelim svijetom, tako da mi neminovno i osjetimo sve te turbulencije koje se događaju na svim tim globalnim tržištima. Ono što ja vjerujem da će se to ublažiti i da ćemo, evo, svi zajedno, ono što želimo je to je da se smanji u biti ovaj problem koji imamo sa pandemijom, da ona je u konačnici u narednom razdoblju i nestane, da se vratimo nekakvim normalnim poslovanjima, normalnom životu i da onda zapravo gledamo u budućnost kako na koji način najbolje pozicionirati Hrvatsku dalje u samom euro
području, ali i razvijati dalje svoje gospodarstvo, ići u smjeru zelenog i digitalnog, razvijati kvalitetna radna mjesta, zadržavati mlado stanovništvo u Hrvatskoj, ali i privući možda i one koji su otišli u neke druge države. Hrvatska to može, hrvatsko gospodarstvo to može i ja vjerujem da ćemo koristeći sve ove izvore financiranja na tom putu i uspjeti. Da spomenemo 25, dakle, milijarde eura koliko je Hrvatsku namijenjeno u novom razdoblju iz Europske unije. Zapravo, spominjali smo i zelenu i digitalnu tranziciju. Zapravo, što nas to ključno očekuje? Koja to velika promjena kada govorimo upravo o tim tranzicijama? A kada govorimo o upravo tranzicijama, to znači da imamo priliku za snažnu reindustrializaciju Hrvatske, ali ne u nekakvom smjeru onoga što se industrijom smatra, dakle, prljava industrija, već u smislu upravo praćanja, znači, zelenog i digitalnog proizvodnje, možda nekih novih, ili bi tako rekla, možda nekih novih strojeva, novih uređaja, novih vozila, automobilska industrija. Imamo li dovoljno stručnih ljudi, dakle, koji će biti sposobni to realizirati cijelu tu priču? Dakle, to su ogromni novci. Jesu, to su velika ozbiljna sredstva. Ono što vam mogu reći da nam je pokazatelj značajan, kada govorimo o gospodarstvu konkretno, raspis poziva koji je bio početkom ove godine za zelenu i digitalnu tranziciju proizvođačkog sektora, gdje je bilo prijava i dvostruko više nego što smo imali sredstava na raspolaganju. To znači da gospodarstvo je spremno, da ima spremne projekte, da želi ulagati i svoja sredstva u daljnji razvoj i da može povući i koristiti ova europska sredstva. Ovaj primjer ovog poziva koji je ove godine raspisan, završen, ugovori su već najvećim dijelom i podijeljeni konkretnim tvrtkama koje su bile najuspješnije na ovom natječaju, 1,150 milijuna kuna. Imali smo preko 2,5 milijarde kuna zahtjeva. To znači da je gospodarstvo spremno ulagati. I ono što je meni najdraže, a to je upravo ova proizvođačka industrija koja sad ima priliku kroz naredne desetljeće podići se, promijeniti sliku Hrvatske i biti dominantna. Na kraju smo emisije, kad govorimo o toj zelenoj tranziciji Hrvatske, ne znam koliko to naši gledatelji znaju, ali ako volite prirodu i vrtlarenje, jer rekao bih da ste urbana vrtlarica, u Osijeku imate terasu gdje uzgajate biljke, je li točno? Točno. Kako sam zapravo dijete sa sela, znači rođena u selu blizu Osijeka, nakon toga što sam preselila u grad Osijek, jednostavno ta povezanost s prirodom vam nekako nedostaje i onda... Ta terasa je spona grada i sela. Onda sam na svoj, tako je, na svoj balkon, na svoju terasu posadila biljke, posadila nešto što meni evo osobno znači puno, jer mislim da je taj odnos čovjeka prema prirodi vrlo važan i bitan, jednostavno taj suživot, pa i rekla bih, ova pandemija nas je također to naučila. Primijetili smo te trendove da ljudi sve više žele boraviti u prirodi, uz prirodu. Mm-hmm. Tako da evo, ja sam sigurno dio toga i tog promišljenja. Mali problem je sad da ste više za Zagreb vezani kao ministrica, pa ono, pretpostavljam, jedva čekate za vikend početi do Osijeka. A u Zagrebu se bavite rekreativnim trčanjem, je li točno? Imate li vremena za to? Slabo. U Zagrebu je radno vrijeme najčešće od ujutro do navečer. Tako da, pa nije praktičnije vrtlarenje, može se po noći. Praktičnije je, međutim ipak i taj dio bavljenja sportom na kraju ostavljam za Osijek, za vikend kada uspijem, jer dan u Zagrebu je zapravo radni dan i gotovo 24 sata. Kad uspoređujete život u Zagrebu, život u Osijeku, dva velika grada, ipak Zagreb je metropola. Da, Zagreb i život u Zagrebu nosi određene druge prednosti, dinamizam, određen lakše komunikacija poslovna vjerojatno, međutim život u Osijeku je mirniji, ja bih rekla prilagođeniji obiteljima, čovjeku, nosi svoju određenu kvalitetu. A u konačnici sve onako samo kako si organiziraš. Tako možete i u središtu Zagreba biti mirno ako to tako sebi sam posložiš. Ili osobne preferencije. Da, ministrice, hvala vam na gostovanju u otjednoj emisiji, na svim ovim informacijama i vama, poštovani gledatelji, hvala vam na vašem vremenu, na vašoj pozornosti. Poziv ponovno za tjedan dana u još jednoj emisiji. Želim vam ugodnu večer.